Igramo nogometni kviz, par 2, pitanja idu od lakših prema težim. Amuća. Koji nogometaš ima najviše osvojenih zlatnih lopti? Leo Messi. Šta u sportskom žargonu znači BBC? Bale, Benzema i Cristiano. Koja pjevačica je posvetila osvetničku pjesmu bivšem mužu Pikeu? Shakira. Koju nogometnu momčad je Porto pobjedio u finalu Lige prvaka 2004. Monako. I peto, najteže pitanje, koja je najmanja država koja je ikad osvojila svjetsko prvenstvo? Uruguay. U komentarima stavi like emoji ako si zna odgovore na sva pitanja.